Evo, još uvijek se nalazimo tu na Tuzlanskom aerodromu u kampu gdje su smješteni svi koji su stradali u ovim elementarnim nepogodama. Znači, sva donacija je uručena u prave ruke, iz ruke u ruku, što je veoma bitno. Ovom prilikom želio bih da se zahvalim svima vama koji ste donirali ovu humanitarnu pomoć, humanitarnu akciju u novcu u Irskoj i očekujem da će biti odziv sa svih strana svijeta, ne samo u ovo ovdje naselje, nego u naselje širom naše regije koja je zahvaćena ovim elementarnim nepogodama. Dakle, još jednom se zahvaljujem svima vama koji ste bili moja potpora, moja pomoć i vidimo se ako Bog da uskoro u Irskoj, u Dublinu, gdje ćemo da završimo našu donaciju u materijalnim sredstvima koje smo započeli. Uskoro ćete dobiti više informacije. Evo, sa nama je tu predstavnik mjesne zajednice Hrasno, pa evo, on bi želio isto da vam se obrati. Ja sam Šemsudin Ćatić, znači predsjednik mjesne zajednice Hrasno. Sa mnom u društvu ovdje u kampu Dubrava nalazi se i vjerski imam Muamer Vukvarević, koji je čitav ovo vrijeme koordinira ove poslove vezano za humanitarnu pomoć i na terenu, a i posebno ovdje u kampu naroda koji je smješten ovdje, kojima su kuće srušene ili su oštećene, koji su morali iz nekih vama možda nepoznatih razloga da napuste svoje domove jer su im kuće srušene ili su oštećene, tako da su morali da napuste svoje kuće i više ne mogu nikada se vratiti u te svoje kuće. Zahvalio bi se narodu Irske i narodu čitavog svijeta koji pomaže u ovoj situaciji. Posebno mi se zahvalio Edi kao koordinator ovog projekta, ove pomoći. I mislim da ovo treba bude sam početak, jedna inicijalna kapsa, jer ovom narodu, da ne ispadne sad, da mi ne tražimo pomoć. Već će se prilično nagomilalo hrane i ostalo. Narodu su potrebna sredstva da se kuće izgrade. Pa bi ovom prilikom apelovao, ako je moguće, preko nekih donatorskih žiroračuna ili lično uručivanje, ili mada ima, već nailazimo na probleme oko ličnog uručivanja tih sredstava narodu, da se malo pobrine, pogotovo narod iz Bosne koji je u dijaspori i narod širom svijeta. Jer ovo je jedna prirodna katastrofa koju niko ne pamti i od najstarijih stanovnika ovih mjesta, koja se možda neće ponoviti u narednih 100 godina. Ja bih ovom prilikom još jednom da se zahvalim, apelovao bih ako može da se pomogne u vidu izgradnje. Mislim da će se strukture vlasti pobrinuti da se ovom narodu obezbijedi adekvatan smještaj ili bar placevi. Znači, narodu treba da se napravi kuće, da bi se, oni se više nemaju gdje vratiti. Eto, toliko, još jednom hvala, ime mjesne zajednice Krasne. Nemam šta više reći sa Edom, sam i njegovim babom bio čitao vrijeme, obrisimo sve porodice, odijeli novčanu pomoć. Zahvaljujem se narodu iz Irske i narodu iz čitavog svijeta koji su pomogli, pogotovo nama, ovdje mještanima Horozovnje i Paravačaj i kao glavni imam kao džemata Donje Hrasno. Zahvaljujem se da narodu Irske i svima vama iz čitavog svijeta i volio bi da se odazovu ako Bog, ne samo ovdje na našem prostoru, na našoj teritoriji, da se odazovu u čitavoj Bosni i pomogu narodu. A toliko je dopo što ste vi već čuli izjavu mjesne zajednice Šemsina Ćača. S vama sam bio sve vrijeme. Hvala vam. Pa srce.